Posebno mi je zadovoljstvo da na ovoj promociji mogu pozdraviti predsjednika Republike Hrvatske, gospodina Stipu Mesića. Njegovog savjetnika Tomislava Jakića i predsjednicu Skupštine grada Zagreba, gospođu Moranu Paliković-Gruden. Dame i gospodo, vama posebna hvala da ste u tako izuzetno velikom broju se odazvali na ovu promociju i dobrodošli. Ova snimka koju ste čuli malo prije je audio povijest Hrvata. Zinka Kunc-Milanov, Zlatko Baloković, 1943. godina, snimljena u Americi za pomoć antifašističkoj borbi u Drugom svjetskom ratu. Taj CD su izdali Italijani prije 5 godina sa snimkama Artura Toscaninija i Zinke Kunc, koji su pjevali za pomoć američkoj vojsci. O knjizi će danas govoriti dva recenzenta, akademik Franjo Šanjek i dr. Mirko Valentić, te dva autora. Za početak bih zamolio izdavača, gospodina Velimira Repara, direktora Multigrafa, da uzme riječ. Još jednom hvala predsjedniku Republike Hrvatske, gospodinu Stipi Mesiću, koji je unatoč mnogim današnjim obavezama našao vremena da uveliča predstavljanje knjige Ilustrirane povijesti Hrvata. Cijenjene dame i gospodo, tiskara i izdavačka kuća Multigraf osnovana je prije 36 godina. Izdavanje knjiga, raznih publikacija, a posebno velikih monografskih i fotomonografskih izdanja započeli smo prije 15 godina. Stoga je logično bilo što smo se odlučili za izdavanje ove opsežne ilustrirane povijesti Hrvata u enciklopedijskom formatu. Na naša vrata pokucala su dva mlada autora dobro prorađenim idejom i našli u nama iskrenog i strpljivog izdavača. Realizacija ovog pozamašnog projekta trajala je u tiskari skoro godinu dana. Sam projekat zamišljen je prije nekoliko godina na inicijativu magistra Ante Nazora. Ilustrirana povijest Hrvata pisana je na temelju poznanih izvora moderno i objektivno, te iznosi obilje podataka kao i neke manje poznate činjenice iz naše prošlosti. Tekst je obogaćen velikim brojem izvornih citata, povijesnih dokumenata, zemljovida, slika i ilustracija, što čini, što knjigu daje neobičajenu dinamiku za ovakvu vrstu enciklopedijskog izdanja. Posebna pažnja posvećena je novoj povijesti u 20. stoljeću i naravno Domovinskom ratu i borbi za neovisnu Hrvatsku. Jer vjerujem da svi mi najradije čitamo stranice gdje smo i sami bili svjedoci povijesti. Što je posebno važno, knjiga je tiskana dvojezično hrvatsko-englesko, pa je tako namijenjena i strancima i čitateljima u inozemstvu, poglavito našim Hrvatima, posebno drugoj i trećoj generaciji našeg iseljeništva, koja više ne vlada dobro hrvatskim jezikom ili uopće ne govori hrvatski. U suradnji sa gospodinom Sergejem Bulićem pripremili smo i e-book izdanje koje će biti dostupno putem interneta i CD-a. Zahvaljujem entuzijazmu autora, naporima brojne grafičke ekipe i posebno Alfredu Palu za vrhunsko grafičko oblikovanje knjige. Zahvaljujem Hrvatskom državnom arhivu, Hrvatskom povijesnom muzeju, izdavačkom odjelu Ministarstva obrane Republike Hrvatske i brojnim pojedincima koji su izravno i neizravno svojim prilozima i podacima pomogli da ovo opsežno izdanje bude objavljeno.
Zahvaljujem i Nacionalnoj i sveučilišnoj knjižnici što nam je omogućila uz dato nam povjerenje da ovo djelo iz opće kulturnog značenja predstavimo ovom hramu knjige. Hvala. Prije predstavljanja knjige jedna kratka informacija. Knjiga je sredinom prosinca promovirana u hrvatskim zajednicama u Chicagu i Milwaukeeu i postigla je velik uspjeh. Mnogi ljudi su bili iznenađeni i opsegom knjige i opsegom povijesnih podataka sa općom konstatacijom mali narod, a tako velika povijest. Molio bih akademika Šanjeka da se obrati. Gospodine predsjedniče Republike Hrvatske, poštovani gospođe i gospodo. Sam naslov ovog iznimno uspjelog knjiškog pothvata djela dvojice mladih hrvatskih povjesničara magistra Ante Nazora i doktora Zorana Ladića, udruženih s uglednom izdavačkom kućom Multigraf iz Zagreba, podsjeća nas na slična izdanja, primjerice na ilustriranu povijest Hrvata objavljenu u izdanju Stvarnosti 1971. Zatim na knjigu iz Riznice hrvatske povijesti i kulture Anđelka Mijatovića i Kronologiju Ive Goldsteina. Za razliku od spomenutih publikacija, naši se autori obilno koriste izvornim povijesnim vrelima, što njihovu djelu daje životnost i zanimljivost. Osim toga, njihov je tekst dvojezičan, hrvatski i engleski, što znači dostupan većem broju čitatelja, te se s pravom može reći da predstavlja hrvatski prozor u svijet, posebno kad se zna koliko je oskudna današnja naša povijesna prezentacija u svijetu. Povijest Hrvata, ilustrirana kronologija, metodološki je zamišljena i izvedena u skladu s načelima suvremene povijesne znanosti. Autori se trude svoje postavke ilustrirati vizualno, faksimilima, kartama i fotoprilozima, a svoje tumačenje nastoje potkrijepiti sigurnim povijesnim činjenicama. Koncepcija knjige obuhvaća sve segmente života hrvatskog naroda kroz povijest od oko 600. godine do našeg vremena. Zastupljeni su najznačajniji društveni, gospodarski, kulturni, politički, prosvjetni, vjerski i znanstveni događaj u 14-stoljetnoj povijesti našega naroda. Sadržaj dijela upravljen je prije svega na političku povijest Hrvata, procese stvaranja Hrvatske državne zajednice i borbu za očuvanje posebnog državnopravnog položaja Hrvatske u višenacionalnim državama. U knjizi se posebno apostrofira najnovije razdoblje hrvatske povijesti, krvava ratna epopeja iz početka 90-ih, koja završava oslobađanjem okupiranih područja 1995. Razdoblje domovinskog rata, što je i razumljivo, tekstovno je najopširnije zastupljeno. Knjiga je podijeljena u nekoliko zasebnih kronoloških cjelina, tradicionalno zastupljenih u hrvatskoj historiografiji. Fascinira objektivnost mladih autora, koji u spornim pitanjima nastoje predstaviti događaje neovisno o osobnom i subjektivnom kutu gledanja, što je jasno vidljivo u tumačenju etnogeneze hrvatskog naroda, predstavljajući vrlo suvislo i sam parti pri najrazličitija dosad iznijeta mišljenja. Sadržaj knjige je ekvilibriran s tim da je, kako je već istaknuto, više pažnje posvećeno najnovijim zbivanjima vezanim uz domovinski rat, osamostaljenje, međunarodno priznanje i demokratizaciju društva i institucija Republike Hrvatske. Dostatna pažnja posvećena je svim razdobljima nacionalne povijesti, ali ipak posebno istaknuto više stoljetno razdoblje borbi s Turcima u očuvanju nacionalne samobitnosti i pripadnosti zapadnoj rimsko-kršćanskoj civilizaciji i kulturi. Autori žele naglasiti neprekidno ratno stanje na hrvatskom prostoru u doba otomanskih osvajanja,
Hrvatsku prikazati kao trajno ratište, a Hrvate kao odlučne borce za slobodu zlatnu u obrani relikvija relikviarum olim incliti regni. I u ovom dijelu knjige autori najčešće prepuštaju riječ izvornim povijesnim vrelima, zapisima, svjedočanstvima i događajima suvremenim historiografskim dosezima. Među najpozitivnije elemente ovog uistinu vrijednog dijela spada i stavljanje naglaska na intelektualna gibanja, znanost i umjetnost, snažne i nezaobilazne veze Hrvata s kulturnim narodima zapadne ekumene i njihov nemali prinos razvoju europske znanosti i kulture. U ovom segmentu dijelo dvojice mladih kolega nadvisuje sva dosadašnja ostvarenja, a njegovo podastiranje javnosti nesumnjivo će potaknuti nova istraživanja i pokušaje na spomenutom području. Nazor Ladićeva Hrvatska povijest sadrži i niz svjedočanstava stranih analista, kroničara, povjesničara, putopisaca i hodočasnika koji su stoljećima krstarili hrvatskim krajevima, ostavljajući zanimljive zapise i svjedočanstva o Hrvatima, običajima, susretljivosti i gostoljubivosti, bogatstvu naših gradova i kulturnom pregalaštvu njihovih stanovnika. U jeku isticanja našeg europeizma, ova knjiga izvrsno je svjedočanstvo naše povezanosti sa zemljama Sjevernog Mediterana i s cijelom Europom preko studenata, profesora, znanstvenika, umjetnika, političara, branitelja europske civilizacije, dokaz da je naša današnja žudnja za Europom svojevrstan anakronizam, jer su Hrvati stoljećima davali svoj obol europskim integracijama kako na crkvenom i diplomatskom, kulturnom i znanstvenom, tako i na drugim poljima, ne izostavljajući ni vojno-obrambeni aspekt. Uvjeren sam da će hrvatska povijest, ilustrirana kronologija magistra Ante Nazora i doktora Zorana Ladića, vrlo brzo postati nezaobilazno pomagalo istraživačima hrvatske povijesti, kao i svim ljubiteljima dobre knjige, koju svesrdno preporučujem. Sve čestitke izdavačkoj kući Multigraf iz Zagreba za uspješno ostvarenje ovog po mnogo čemu izuzetnog knjižarsko-tiskarskog pothvata. Hvala lijepa. Doktor Mirko Valentić. Dame i gospodo, poštovani gospodine predsjedniče, danas na pladnju hrvatske historiografije leži jedna nova knjiga. Hrvatska historiografija postaje bogatija s naslovom Povijest Hrvata, ilustrirana kronologija. Kao što smo čuli, djelo da svakako dvojice mladih znanstvenika, međutim po svojoj znanstvenoj razini ona nimalo nema tu konotaciju mladoga znanstvenika ili mladih znanstvenika. Knjiga ima 487 stranica, zaista raskošno, ali uvijek sa ukusom opremljena. Ona ima više od 700 ilustracija. To su slike, veliki broj karata, faksimili pojedinih dokumenata, i to je ona posebna čar koju ovu knjigu diže na razinu rijetkih, a ja ću vam reći, vjerujte, što nije ugodno čuti, neponovljivih knjiga. Zaista neponovljivih, mislim prije svega na izdavača koji je uložio golem trud i ono drugo, da dobijemo zaista jednu reprezentativnu knjigu. Ovdje se našlo dvoje zajedno. Najprije vrsni autori, a onda jednako tako izdašan izdavač uz pomoć da kako svih oni koji su pružili svoje priloge kao ovaj likovni materijal. Knjiga ima 8 zasebnih tematskih i problematskih cjelina. Ona je, dakle, gledano zanatski problematizirana u 8
cjelina od kojih je prva, kao što to inače biva, seoba Hrvata, pokrštenje i tako dalje. I taj prostor ima primjerenih 6 stranica. Primjerenih, to znači da težište nije na ovom dijelu prvih stoljeća povijesti Hrvata. Zatim dolazi drugi dio koji govori o samostalnoj Hrvatskoj državi, dakle o državi za vrijeme naših kraljeva, 10. i 11. stoljeće, 200 godina samostalne Hrvatske države, i taj segment već ima 42 stranice, dakako sa svim onim bogatstvom ilustrativnog materijala. Treći segment je vrlo zanimljiv, govori o Hrvatima u uniji sa Mađarima. Dakle, ulazak Hrvatske u povijesni tunel sa godinom 1102. i sada najprije unija sa Mađarima. I taj blok ima dosta stranica, 99, dakle, predstavljen je u svim onim bogatstvima Arpadovića, Anžuvinaca i drugih vladara koji su bili na tronu Kraljevine Hrvatske do godine 1526. Četvrti blok je vrlo zanimljiv i on je zapravo najbogatiji u cijeloj ovoj knjizi. To su hrvatske zemlje u sastavu Habsburgske monarhije, hrvatske zemlje u sastavu Mletačke republike i hrvatske zemlje u sastavu Osmanskog carstva. I taj blok ima 168 stranica, izvanredno dobro opremljena, onda dakako i tekstualno akribijski napisan. Peti blok, budući da ova ide do godine 918. peti blok je onda Hrvati u zajednici sa jugoslavenskim narodima. To je godina 1918. godina 1941. i primjerenih 19 stranica. Zatim dolazi jedan drugi blok, vrlo dobro napravljen. To su Hrvati u Drugom svjetskom ratu. Dakle, problem antifašizma i fašizma na našem prostoru. Rascijepljenost hrvatskog naroda, i to je taj vrlo senzibilni blok, jako, jako dobro napravljen, i taj će nas moći dakako i u svijetu dobro predstavljati, jer je knjiga pisana i na engleskom jeziku. Zatim imamo onda sedmi blok, Hrvati u federaciji sa jugoslavenskim republikama. I taj blok ima također primjereni 28 stranica. I onda osmi, proglašenje samostalne Hrvatske države, rat za nezavisnost, godina 1991-95. I na kraju su prilozi, to je to posebno poglavlje, 7 priloga sa vrlo lijepom cjelinom gdje je prikazana suvremena, najnovija povijest Hrvata, dakle od 98. do godine 2002. dakle do jučer, sa zadnjim izborima, a završava sa Janicom i Ivicom, dakle zaista do kraja prati i ovu, ne samo političku, nego i ovu našu društvenu povijest. U organizaciji ovoga projekta autori su se podijelili na način da je Ante Nazor pisao povijest Hrvata od 7. stoljeća do godine 1606. a ovaj drugi blok je pisao Zoran Ladić od 1606. do godine 1989. a onda je Nazor napravio zadnji blok od 89. do 95. Što reći o knjizi? Ona ima najprije visoku znanstvenu razinu, ona ima sve svoje podatke na razini pouzdanosti napravljene, a ima i izvanredno opremljene slike i karte i druge priloge. Gdje je njena vrijednost? Zbog čega smo se okupili?
gotovo da nismo svjesni. Ova knjiga jest moćan priručnik u rukama svih onih koji će lobirati u svijetu za Hrvatsku. Ja nalazim tu njezinu najveću vrijednost. Mi smo konačno tim našim prijateljima u svijetu dali moćno oružje da mogu lobirati za Hrvatsku. U tom dijelu sada hoću reći još i ovo na kraju. Kao što vidite, povijesna znanost može pomoći ovoj mladoj državi u njenim integracijama ili u ovom ukupnom procesu integracije. A ova knjiga još jednom postaje moćno i postaće moćno oružje, moćno sredstvo u rukama svih onih koji će lobirati za Hrvatsku na prostorima Europe i dakako drugih dijelova svijeta. Čestitam izdavaču na trudu i sredstvima, a mladim kolegama na zaista lijepoj knjizi. Hvala. Hvala. Zoran Ladić. Poštovani gospodine predsjedniče, poštovane dame i gospodo, u svom kratkom izlaganju želio bih istaknuti nekoliko činjenica koje možda nisu dovoljno naglašene u dosadašnjim izlaganjima, a tiču se smještaja naše knjige u suvremenoj historiografiji i njezine namjene. Naime, od kada smo se ozbiljno počeli baviti poviješću kao znanstvenom disciplinom, uvijek nam je bilo govoreno da se u hrvatskoj povijesti o civilizacijskoj pripadnosti hrvatskog naroda premalo zna kako u Europi, tako i u cijelom svijetu. Ipak, činjenica je da su pojedini hrvatski znanstvenici ili znanstveni krugovi, osobito u emigraciji, nastojali upoznati svjetsku javnost sa pojedinim isječcima iz hrvatske prošlosti ili su čak napisali sinteze hrvatske povijesti. Unatoč nedostacima, od posebne je važnosti pri tome bila činjenica da su ta djela pisana na engleskom jeziku, koji je osobito od druge polovine 20. stoljeća postao jezik općenja ne samo u Europi, već i svijetu. No težnja ovih znanstvenika bila je prije svega upoznati intelektualne krugove s naglaskom na intelektualne sredine u kojima su živjeli sa bogatom prošlošću hrvatskog naroda, te pri tome upozoriti na pripadnost hrvatskog naroda jednom jasno definiranom civilizacijskom okruženju. Naša knjiga je prije svega namijenjena upoznavanju šire čitalačke publike sa osnovnim političkim događajima u Hrvatskoj od doseljenja Hrvata do stvaranja samostalne Hrvatske. Stoga smo i nastojali istaknuti samo najvažnije događaje, nastojeći pri tome ukazati na neke osnovne procese dugog trajanja koji obilježavaju hrvatsku tisućljetnu povijest. U tom cilju nastojali smo biti što jasniji, ali i do određenog stupnja intrigantniji, posebice u slučajima razbijanja nekih povijesnih mitova, bili oni pozitivni ili negativni, pod navodnicima, promatrano s apstraktnog aspekta hrvatskog nacionalnog bića. U svrhu potkrepe pojedinih događaja koristili smo brojne citate iz vrela i statističke podatke, ostavljajući čitaocu da sam pokuša izvući zaključak. Nastojeći knjizi dati veću živost i atraktivnost, te oteretiti čitatelja praćenjem događaja iz dana u dan ili iz godine u godinu, pojedine smo povijesne događaje ili osobe nastojali približiti ili predočiti ilustrativnim materijalom. Prijevod na engleski jezik imao je više struku svrhu. S jedne strane, budući da je engleski danas lingua communis mundi, knjiga postaje dostupna zainteresiranima u svakom kutku svijeta. Ipak ona je ponajprije namijenjena hrvatskim iseljenicima, posebice u drugoj i trećoj generaciji, koji su danas razasuti na svim kontinentima, a koji nerijetko ne govore materinjim jezikom. Također se nadamo da će knjiga naići na jednako zanimanje i u stručnim inozemnim krugovima, budući da su podaci izneseni u njoj utemeljeni na doista pomnom praćenju dostignuća suvremene hrvatske inozemne historiografije, kao i na vrelima za koja također donosimo uvijek osnovne podatke gdje se mogu pronaći. Budući da knjiga nema karakter sinteze, čitalac bi se vrlo lako mogao izgubiti ili umoriti u iščitavanju nevezanih podataka.
Stoga su od osobite važnosti kazalo osobnih i zemljopisnih imena koja omogućavaju fokusiranje svakog čitatelja na onaj povijesni problem koji ga najviše zanima. Konačno, kronotaksni prikaz vladarskih dinastija može poslužiti kao čvrsta okosnica prema kojoj se pojedini događaji mogu vremenski smjestiti, ali također jasno govori o pripadnosti hrvatskih zemalja određenom civilizacijskom okruženju. Kronotaksa hrvatskih banova posebno je važna jer je postojanje ove institucije osobna iskaznica hrvatskog političkog, a kasnije i nacionalnog identiteta u neprekinutom slijedu od gotovo 1000 godina. Još jednom hvala Multigrafu na potpunoj logističkoj pomoći i hvala Odsjeku za povijesne znanosti Hrvatske akademije na svakoj znanstvenoj podršci. Hvala lijepo. Ante Nazor. Poštovani gospodine predsjedniče, dame i gospodo. Budući da je o knjizi uglavnom sve rečeno, preostaje mi samo zahvaliti se onima koji su pridonijeli da ova knjiga ugleda svjetlost dana. Zahvaljujemo akademiku Franji Šanjeku i doktoru Mirku Valentiću na predstavljanju naše knjige i lijepim riječima, a osobito na savjetima koji su nam pomogli u pisanju. Budući da je ovo kronologija hrvatske povijesti, onda ćemo i naše zahvale iznositi kronološkim slijedom. Ponajprije, ove knjige ne bi bilo da nije obitelji Velimira, Željke i pokojne Ljubice Repar, vlasnika izdavačke kuće Multigraf i osvjedočenih promisatelja hrvatske povijesti i kulture. Zahvaljujemo gospodinu. Zahvaljujemo gospodinu Reparu na povjerenju koje nam je iskazao, na poštivanju naše struke i rada u koji se nije miješao, premda je u knjigu uložio znatna materijalna i naglašavamo vlastita sredstva. Zahvaljujemo bojniku Žarku Delaću što nas je preporučio kao autore. Zahvaljujem na razumijevanju bojniku Ivici Hrastoviću, načelniku katedre za vojnu povijest Hrvatskog vojnog učilišta. U izradi ove knjige od početka je njezin glavni urednik gospodin Viljko Težak, kojem zahvaljujemo na podršci i organizaciji cijeloga projekta, te osobito za promociju knjige. U pisanju knjige mnogi su nam pomogli, i to ne samo povjesničari. Da ih sad ne spominjem ponaosob, zahvaljujemo svima. Zahvaljujemo mladom lektoru, magistru Antoniju Juričiću, na toleranciji u suradnji i poštivanju zadanih, premda pred kraj ubrzanih rokova. Zahvaljujemo prevoditeljici Jasniki Težak Štefanić, koja je u cijelosti prevela tekst hrvatskoga na engleski jezik i tako hrvatsku povijest približila stranim čitateljima. Posebna zahvala spremnosti da s kolegom Zoranom Vladić riješi pojedine sporne srednjovjekovne nazive. U radu je katkad dolazilo do određenih zastoja, pa i malodušnosti. Željka Repar, suvlasnica Multigrafa, svojim prijateljskim savjetima uvjeravala nas je da se čitav posao, premda polako, sigurno kreće prema kraju. Željka, hvala, pamtimo dobre stvari. Tijekom boravka u Multigrafu shvatio sam, ako za sreću treba ubrati djetelinu s 4 lista, onda za sretan završetak tiskanja knjige treba upoznati 4 gospođe iz Multigrafa. Katarinu Belanović, Višnju Čukelj, Marijanu Medved i Ljiljanu Zlatić. Njima i ostalim djelatnicima Multigrafa zahvaljujemo na uloženom trudu, strpljivosti i razumijevanju za pojedine preinake i naše razne zahtjeve. Kad se izrada knjige definitivno preselila u tiskaru, upoznali smo, možemo reći, živu legendu u grafičkom opremanju knjiga, gospodina Alfreda Pala. On je oblikovao ovu knjigu kao privlačnu slikovnicu i udahnuo je dušu. I ne samo da je znalački složio slike, nego je kao dobri duh ove knjige dio nad svakim njezinim retkom, a svojim dragocjenim savjetima upozorio na neke probleme i događaje iz 20. stoljeća. Suradnja s gospodinom Palom bila je za nas jedno značajno iskustvo. Hvala vam jer smo od vas mnogo naučili. Tijekom rada imali smo moralnu, ali i stručnu pomoć svojih roditelja. Hvala vam, ova knjiga je zahvala za vašu ljubav. Posebno hvala supruzi Aniti i malom Ivanu na strpljenju. I na kraju,
Hvala predsjedniku Republike Hrvatske gospodinu Stjepanu Mesiću što nas je počastio svojim dolaskom i time pokazao zanimanje za hrvatsku povijest. Zahvaljujemo i ostalim cijenjenim gostima, kolegama, prijateljima i rodbini što ste svojim dolaskom uveličali ovu promociju. Hvala. Molim gospodina predsjednika Republike Hrvatske Stjepana Mesića da se obrati skupu. Gospodine Težak, gospođe i gospodo, rado sam prihvatio poziv da prisustujem promociji knjige Povijest Hrvata. Ova mi prigoda naime omogućava da kažem iz perspektive predsjednika Republike nekoliko riječi o Hrvatskoj i njenoj povijesti i o našem odnosu prema povijesti. No, ne bih bio pravedan prema autorima i izdavaču Povijesti Hrvata, kada prije svega ne bih rekao, naravno isključivo kao zainteresirani laik, da danas dobivamo u ruke jednu pošteno napravljenu i vrlo lijepo oblikovanu kronologiju. Činjenica da je ona izdana kao dvojezično djelo čini je pristupačnim i ljudima izvan naše zemlje, a to je nešto što se može samo pozdraviti. Ima mnogo istine u izreci da povijest pišu pobjednici i da je ono što poznajemo pod pojmom povijesti često zapravo samo odraz želja onih koji nam tu povijest prenose. Izbor povijesnih izvora, a pogotovo njihova interpretacija, nerijetko su manje u službi namjere da se dolazećim generacijama pruži potpuni uvid u ono što se događalo, a više u funkciji manipuliranja poviješću u kontekstu realiziranja dnevno političkih ciljeva. S hrvatskom se poviješću, odnosno s poviješću Hrvata, vjerojatno nije manipuliralo ni više, ni manje nego s poviješću drugih naroda. No, imali smo nesreću da smo upravo u proteklih malo više od pola stoljeća bili izvrgnuti nastojanjima dvaju totalitarnih režima, a potom jednoga koji je bio također blizak totalitarizmu, makar se zaogrtao plaštem demokracije, da podatke o prošlosti pretvore izravno u instrument ostvarivanja politike što su je vodili, odnosno u sredstvo manipuliranja ljudima kako bi osigurali njihovu podršku za svoja politička nastojanja. Mislim naravno na zloupotrebu povijesti u vrijeme nezavisne države Hrvatske, u komunističkoj Jugoslaviji i u prvom desetljeću postojanja samostalne Hrvatske države. Ne povlačim znak jednakosti, to se razumije, ali upozoravam na trend. Promjena vlasti, pa i promjena društvenog sustava nisu i ne smiju biti legitimacija za radikalno reinterpretiranje, pa čak i za grubo falsificiranje povijesti. Ne želim se vraćati predaleko u prošlost. Moram međutim reći nešto što je itekako dobro poznato, iako mnogi još uvijek misle da o tome nije popularno govoriti, pa se stoga prave kao da neke stvari i ne vide. Reći ću da je naša novija povijest poslije 1990. iznova napisana na neprihvatljiv način, da se poslije godine 2000. učinilo vrlo malo kako bi se to zaustavilo i popravilo i da danas zbog toga imamo mlade ljude koji ulaze u život s potpuno pogrešnim poimanjem Hrvatske u vrijeme Drugog svjetskog rata, pa i s vrlo manjkavim spoznajama o našem životu i razvoju do kraja prošlog stoljeća. Govorimo o novijoj povijesti, čiji su sudionici i suvremenici još među nama. Neprihvatljivo je da se živim svjedocima zastrašivanjem zatvaraju usta, a da se neposrednim akterima povijesnih zbivanja, političkim diskreditacijama želi srušiti vjerodostojnost. Bilo je to neprihvatljivo u vrijeme socijalizma, kada se moralo šutjeti o Bleiburgu ili o smrti Andrije Hebranga. Ali neprihvatljivo je i danas, kada bi neki željeli da se šuti o pravoj prirodi ustaškog režima,
o logorima smrti u kojima se ubijalo zbog rasne, nacionalne ili vjerske pripadnosti, pa i o nekim stvarima koja su se događala u proteklom desetljeću. Sve je to povijest. Ona nije i ne može biti uvijek lijepa bez ikakvih mrlja. Netko je rekao da je knjiga, što je danas dobivamo u ruke, knjiga koja govori o velikoj povijesti jednog malog naroda. Ja bih to malo promijenio pa bih rekao da je to knjiga o bogatoj povijesti jednog malog naroda. U tom povijesnom bogatstvu bilo je i velikih trenutaka, velikih ljudi, grandioznih poteza, ali bilo je i zločinaca, civilizacijskih padova, razdoblja s kojima ni u kojem slučaju ne možemo biti ponosni. Svoju veličinu pokazat ćemo ako demonstriramo sposobnost da se suočimo sa cjelinom naše povijesti. Pokazat ćemo je ako budemo znali razlučiti njene svjetle, velike trenutke od onih mračnih trenutaka. Moramo pamtiti i jedne i druge. Jedne, da bismo sačuvali osnovu naše nacionalne, pa i državne samosvijesti. A druge, da ne bismo ponovili tragične pogreške, što su ih već pokušali iskoristiti oni koji su nas željeli proglasiti zločinačkom nacijom i osporiti nam pravo na vlastitu državu. Hrvatska stoji pred vratima Europske unije. Nama mora biti jasno da možemo naći svoje mjesto u ujedinjenoj Europi samo onda ako iskreno prihvaćamo vrijednosti na kojima je ona zasnovana. Tu uz ostalo mislim i na odnos prema demokraciji, prema ljudskim pravima i prema antifašizmu. I to ne samo danas, nego, i da tako kažem, jučer i prekjučer. Isticanje fašističkih simbola, bez obzira koliko je malo onih koji to rade, i bez obzira je li njima samima jasno što rade, neće nas odvesti u Europu. Toleriranje povijesnog revizionizma neće nas odvesti u Europu. Nesposobnost učenja iz povijesti i sklonost ponavljanju već jednom učinjenih povijesnih grešaka neće nas odvesti u Europu. Knjiga Povijest Hrvata ne prešućuje, čini mi se, ništa što je bitno. I to je njezina velika vrijednost. Riječ je o kronologiji, pa bi u njoj bilo uzaludno tražiti analize povijesnih zbivanja i suptilne konstrukcije uzročno-posljedičnih veza. Povijest Hrvata nudi obilje podataka poduprtih navodima iz povijesnih izvora. To je u isto vrijeme knjiga za one koji već mnogo znaju, jer će ih potaknuti da se podsjete. Ali to je i knjiga za one čije je znanje manjkavo, jer će ih navesti da uče i da saznaju. Takva knjiga upravo je danas nužno potrebna. Stoga mislim da i autori i izdavač zaslužuju naše priznanje. Na kraju, čestitam autorima čija će knjiga vjerojatno naći svoje mjesto i među studentima i među povjesničarima, među znanstvenicima, ali naći će svoje mjesto prije svega u širokoj javnosti, u Hrvatskoj, ali naći će svoje mjesto i među onima koji budu imali interesa za Hrvatsku, koji možda ne poznaju dobro Hrvate i Hrvatsku, a s ovom knjigom naučit će puno. Čestitam i nakladniku, jer bez njegovog truda ovo djelo ne bi ugledalo svjetlo dana. Hvala vam lijepo. Zahvaljujem predsjedniku Republike Hrvatske gospodinu Stjepanu Mesiću na nadahnutom izlaganju i dolasku na ovu svečanost. A vas molim da nam se pridružite na druženju koje slijedi. Hvala. Thank you.
cantato notte, quando nelle mie stanze ecco le canzoni per vetura, un grazio mio che lo volto, un luogo a prima tante, dove ho preso per noi. Ma ricordami poi che un inganno è il mio, cacci da me t'appressa, che mi vuole abbracciar. Se lui mi cerca, se lui mi stringe, io credo. Non viene alcuno, oppure me lo cerca di impedire la voce, e con altra la faccia, credati. Yeah.